Nekad uobičajena, danas pomalo zaboravljena praksa su odvojene kupovnice i toalete. Pokazat ćemo vam kako je teklo uređenje ovih dviju prostorija. Iako su najčešće uređene u istom ili barem sličnom stilu, mi smo ovoga puta odlučili poigrati se s potpuno različitim smjerovima uređenja. U malom stanu u centru Zagreba tlocrt je riješen tako da smo morali toaletni prostor odvojiti od kupaonice. WC sada zauzima 1,5 kvadrat, dok je na kupaonicu otpalo 3. Kako ove dvije prostorije ničime nisu vezane, osmišljavamo zapravo dva različita prostora. Gledat ćemo da stilski oba prostora prate uređenje ostatka stana. Tlocrt je odobren, grubi radovi kreću, a ja idem izabrati keramiku, sanitarije i ostale kupaonske elemente. Osnovna smjernica bit će nam keramika koja najčešće i diktira stil uređenja. Mirjana odabire bojom, ali i stilom potpuno različite keramičke obloge. U ovoj kupaonici poigrat ćemo se dimenzijama pločica kao i uzorcima, baza će nam biti mramor, no kako je prostor uzak, vizualno ćemo ga istaknuti upečatljivom zlatnom keramikom. Prostor će tako djelovati luksuznije, a taj motiv zlatne boje provući ćemo i kroz odabir umivonika. Dok nam je u kupaonici light motiv luksuz, u WC-u će to biti starinski, čak i pomalo dotrajali akcenti. Kako je riječ o odvojenim prostorijama, odabir je pao na kontrastne stilove. Dva tjedna nakon definiranja nastavljamo s radovima i postavljanjem keramičkih pločica. Za ovu kupaonicu odabrala sam keramiku mramornog uzorka velikih formata koji ću kombinirati s ovim zlatnim dekorom. To ćemo staviti unutar tuša, a ovu istu keramiku proučit ćemo i po podu. Pločice velikih dimenzija sve su popularnije. Uz to što prostor djeluje veće, zahtjeva i manje fuga, pa je za ljubitelje pročišćenog izgleda i jednostavnih linija najbolji izbor. Keramika je gotova, pa možemo krenuti s montiranjem kupaonskog ormarića. Kada su postavljene i sanitarije, vrijeme je za silikoniranje. Njime ćemo osigurati dobro prijanjanje između kupaonskih elemenata i keramičke obloge. Svaki je detalj pomno odabran, pa se tako Mirjana odlučila za tipkalo TC u bijeloj boji. Nakon toga slijedi i montaža rasvjetnog tijela u kupaonici. Za potpuni dojam biramo i Schneider Electric prekidače s okvirima koji će odgovarati interijeru. Kupaonica još malo pa je gotova, postavljene su nam slavine, umivaonik, ormarić, nedostaje nam još ogledalo, rasvjeta i staklo za tuš. Kupaonica i WC su gotovi. Preostaje nam još samo nekoliko detalja za završni dojam obiju prostorija. Poseban naglasak na detalje Mirjana stavlja upravo u toaletu. Mali WC-i, kao što je ovaj ovdje, su idealni za kombiniranje različitih uzoraka, boja i materijala. Baš zbog toga što je prostor toliko mali, bitno je da se poigrate sa podnim i zidnim oblogama. Svakako pripazite na to da odaberete pravu veličinu sanitarija i posvetite dosta pažnje detaljima. Za razliku od drugih prostorija u stanu, ovdje se ne provodi puno vremena, pa se uvijek možete odlučiti za odvažniji pristup bez straha od pretjerivanja. Isto vrijedi i za kupaonicu koja također odskače od uobičajenih. Zlatni elementi na prvu mogu djelovati jako komplicirano za kombiniranje, međutim to nije baš tako. U posljednje vrijeme je jako u trendu kombinirati krom i zlatni uzorak kao što mi imamo to ovdje. Ono što je meni najviše zadalo muke, to su u stvari bili odabir fuge u zlatne pločice, baš zbog toga što nemate zlatnu fugu na tržištu, ne baš tako kao što smo mi htjeli da to bude ovdje, i izabrali smo svjetlu bež fugu. Želite li da prostor djeluje skladno, predlažemo da za zlatnu boju odaberete samo jedan dio prostora ili manji zid. Idealno je da to bude unutar tušaka u ovoj kupaonici ili primjerice iznad umivaonika. Naposljetku, ne zaboravite na nekoliko ukrasa koji će i ovoj prostoriji dati točku na i.